Stranka demokratske akcije, u jedinstvu je snaga. Dragi članovi porodica žrtava, poštovani prijatelji, uvaženi gosti, šutnjom i molitvom ovdje u Potočarima iskazujemo naše poštovanje prema 8372 nevino ubijena srebrenička muškarca i dječaka. I uvijek iznova dijelimo boli sa osjećanje s njihovim najbližim. Istinom opominjemo i podsjećamo na genocid koji se ovdje dogodio. Činimo to s nadom da se zlo nikada i nikome više ne ponovi. Obilježavamo danas 11. godišnjicu otvaranja memorialnog centra u Potočarima. Veliki prijatelj Bosne i Hercegovine, jedan od najvećih državnika prošlog stoljeća, bivši američki predsjednik Bill Clinton, bio je prije 11 godina ovdje s nama. Podsjetit ću vas na njegove riječi. Otvarajući memorialni centar, kazao je da su zbivanja u Srebrenici jula 95. godine bila vrhunac genocidnog ludila u kojoj su lideri željni vlasti uvukli narod koji su predvodili. Rekao je da se pravda zadovoljava u Hagu, misleći prije svega na Karadžića i Mladića. Poručio je da moramo naći snagu i ustrajati na gradnji trajnog mira u Bosni i Hercegovini i na učvršćenju zajedničkog života među pripadnicima njezina tri naroda. Mnogo se toga desilo u proteklih 11 godina. Clintonove riječi su se ostvarile. Karadžić i Mladić su u Hagu i čekaju presude za genocid. Život se polako vraća u Srebrenicu. Povremeni ispadi nacionalista upozoravaju nas da još uvijek ima onih koji se nisu spremni suočiti s istinom. Onih koji nisu spremni iskazati poštivanje prema žrtvama. Onih koji se ne žele distancirati od politike koja je dovela do najvećeg zločina u Europi poslije Drugog svjetskog rata. Izgradnja ina crkve na Budaku i podizanje krsta iznad Sarajeva vrijeđa ove bijele nišane i preživjele žrtve genocida, ali i sve dobronamirne stanovnike Srebrenice, Podrinja i Sarajeva. Graditelji bogomolja ne bi smjeli graditi Božje kuće, niti podizati vjerske simbole u namjeri da provociraju sugrađane druge vjere i druge nacionalnosti. Upravo suprotno, trebalo bi biti predvodnici procesa izgradnje trajnog mira i zajedničkog života, kako je to govorio Bill Clinton. Dragi prijatelji, genocid u Srebrenici je zločin planetarnih razmjera. Srebreničku lekciju svijet mora naučiti i upamtiti. Nevine srebreničke žrtve zaslužuju smira i istinu. Preživjele porodice ubijenih trebaju pravdu. Dok smo živi, mi nećemo posustati u borbi da zločince i njihove nalogodavce izvedemo pred lice pravde. Karadžić i Mladić u Hagu neće izbjeći pravednu kaznu za genocid koji su učinili. Negiranje genocida u Srebrenici mora prestati, jer negiranje zločina je također zločin. A oni koji taj zločin čine, svrstavaju se na najmračniju stranu istorije. Kao što je to urađeno u cijeloj Europi i većini država svijeta, 11. juli i u cijeloj BiH treba se obilježiti kao dan sjećanja na genocid u Srebrenici. U zemljama Europske unije, u Americi, Kanadi, državama regije Zapadnog Balkana, usvojene su rezolucije kojim se osuđuje genocid u Srebrenici. Takvu rezoluciju moramo usvojiti i mi u našem državnom parlamentu. Moramo pokazati da zajedno imamo snage, da odbacimo okove nepovjerenja i izdignemo se na pijedestal istine. Što prije činjenice i istina o genocidu u Srebrenici budu prihvaćene od onih koji ih negiraju, bit će nam lakše i dalje ići putem pomirenja u zajedničku budućnost. Upravo u ime istine, danas u Potočarima otvaramo SENS, dokumentacioni centar Srebrenica. Ovaj centar služit će istoričarima i budućim istraživačima u njihovom naučnom radu. Na tome se posebno zahvaljujem gospodinu Mirku Klarinu, direktoru agencije SENS, koji je ovdje danas sa nama. Drage majke, dragi porodice žrtava, poštovani prijatelji, iduće godine obilježit ćemo 20-godišnjicu genocida u Srebrenici. Vrijeme prolazi, a bol nije manja. Još nisu pronađeni posmrtni ostaci svih ubijenih muškaraca Srebrenice. Za ostacima preko 1000 ubijenih još se traga. Nećemo stati niti posustati. Nastavit ćemo tragati za njima. Nastavit ćemo tragati za pravdom. Nastavit ćemo braniti istinu i dostojanstvo. Sve dok je posljednja nevina žrtva genocida iz jula 95. godine ne nađe svoj smiraj. I sve dok i posljednji zločinac ne bude kažnjen. Dakle, rahmet na sve plemenite šehide Srebrenice, Podrinja i Bosne i Hercegovine. Hvala vam.